Danas će moji dragi gledatelji preporučiti jedan izvanredan prah koji je zapravo jedan prirodni dodatak koji može značajno poboljšati situaciju sa vašom bolesnom kralježnicom. I svi vi koji imate bolove, koji imate recimo osjećaj utrnutosti, imate nešto što se naziva recimo hernijacija diska, artrotske promjene, recimo skolioze, kifoze i slične vrste recimo osteoartritičkih promjena u kralježnici i koji redovito, dakle, liječite se potpuno pogrešno, ovaj prirodan način može značajno smanjiti vaše tegobe. Reći ću koje su još njegove zdravstvene blagodati, koje su preporučene dnevne doze i naravno na kraju emisije ćete me saslušati, dati ću vam još nekoliko izvanrednih savjeta kako možete prirodno i sigurno zapravo i trajno ukloniti tegobe vaših leđima bez ijedne nuspojave. Dragi moji gledatelji, svi koji me redovito pratite, ili možda sad prvi puta ste na mome kanalu, dakle znajte da jedna od mojih najvećih specijalnosti je liječenje bolesne kralježnice. Ja vam pacijente koji imaju bolesna leđa liječim preko 23 godine i svake godine izliječim tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta. A jedan od mojih razloga zašto ja to uspijevam su zapravo prirodne opcije liječenja koje su utemeljene u znanstvenim studijima. I prije nego što nastavimo sa emisijom, moji dragi gledatelji, želim vam preporučiti moju knjigu koja se naziva Isfrekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Ona je službeno u prodaji na hrvatskom, engleskom, njemačkom i poljskom jeziku. Knjigu odmah možete kupiti putem web stranice mariolab.hr. Ja vam to izučavam desetljećima i ovo što ću vam danas reći je još jedan izvanredan prirodan način pomoći ovih vaših tegoba. Preporučit ću vam nešto što ima oznaku SAMe ili S-adenozilmetionin. On je prisutan u svim stanicama našega tijela. Proizvod je aminokiseline koja se naziva metionin. Ključan je za niz procesa u organizmu, specijalno za bolju funkciju jetre, mozga i zglobova. Apsolutno, dakle, kada govorimo o ovome, vrsti, nutrijenta koji je, rekli smo, prirodno prisutan u našemu tijelu. Mi sa vremenom, i specijalno što smo stariji, pa onda što pijemo velike količine lijekova, pa što jedemo izuzetno lošu hranu i puno ostalih perspektiva, utječe da upravo ovaj S-adenozilmetionin, on ima skraćenicu SAMe, se smanjuje u našem organizmu. Što njegova koncentracija manja, mi smo bolesni, imamo veći problema sa samim leđima. I kada govorimo, on je specijalno bitan kod osoba sa depresijom i kroničnom boli. Ključan je za proizvodnju neurotransmitera koji se nazivaju serotonin, melatonin, dopamin i neuroepinefrin. Oni su odgovorni za bolje raspoloženje, osjećaj ugode i reguliraju spavanje. I to ono što ja jako često viđam u svojoj ordinaciji u radu sa svojim pacijentima. Jer vi puno puta kada imate problema sa leđima, jako često je to udruženo sa psihološkim problemima. Kada vas bole leđa, specijalno duži vremenski period, ne možete pronaći rješenje, često razvijate i depresiju i kroničan stres, čak i određenu vrstu anksioznosti. Izuzetno u velikom broju slučajeva vi isto tako imate kroničnu nesanicu. I vi kada konzumirate dodatak prehrani koji se naziva SAMe, vi liječite psihološki aspekt, liječite nesanicu i liječite bolesne zglobove. I apsolutno kada govorimo, S-adenozilmetionin je ključan u vitalni proces koji se naziva metilacija, koji podržava niz biokemijskih reakcija koje se odvijaju u ljudskom tijelu. A uključen je u ekspresiju gena, popravak DNK, održavanje fluidnosti stanične membrane, sintezu proteina i neurotransmitera te metabolizam masti i minerala. I ono što zapravo možete očekivati kada redovito uzimate SAMe, u preporučenim dnevnim dozama, vaši bolovi, vaše otokline, vaša ukočenost u leđima će potpuno prirodno nestajati. Vaš mozak, naravno, puno bolje radi, osjećat ćete se bolje i čak znanstvena istraživanja pokazuju osobe koje imaju problema sa astmom, ova može fenomenalno pomoći. I kada govorimo o samom SAMeu, izvanredno je, djeluje kao prirodni antidepresiv, prirodno liječi degenerativne promjene zglobova, tako da vam može značajno poboljšati situaciju, vezano i sa ostalim artrotskim promjenama, što itekako morate razmišljati. I jedan od onih glavnih razloga zašto imate bolesna leđa biti će artrotske promjene.
ali često te atorske promjene se događaju u zglobovima u našem tijelu, u koljenu, kuku, recimo ručnim zglobovima, i ukoliko ste jedna od tih osoba koji imaju druge tegobe ovoga tipa, a imate bolesne zglobove, vama S-adenozin metionin može izuzetno pomoći. I kada govorimo o preporuke za doziranje, one se kreću negdje od 400 do 1600 mg dnevno, ovisno o stanju koje se liječi. Ono što ću vam preporučiti je da počnete sa manjom dozom od 400 mg dnevno, a zatim polako povećavate dozu kako ju dobro naravno podnosite. Možemo reći da S-adenozin metionin se treba uzimati na prazan želudac, ali imajte na umu da može djelovati stimulativno, pa razmislite o uzimanju ranije tijekom dana kako vam ne bi naravno ometao sami slični tipa. Dakle, uzimate ga na prazan stomak, krećete o manjim preporučenim dnevnim dozama i onda recimo svaki tjedan možete pomalo pojačavati. Dakle, ovaj dodatak prehrani super jednostavno se kupuje u dućanima zdrave hrane ili recimo u dućanima zdrave hrane putem interneta. Dakle, ne može biti lakše. Čak možete pronaći i možda i u vašoj ljekarni. Reći ukoliko želite da vas ja osobno liječim sa mojim posebnim programima prirodnih lijekova i nutricionizma u kombinaciji sa najmodernijim metodama fizikalne terapije i rehabilitacije. Nazovite Mario Lab Centar Zagreb iz Hrvatske na kontakt telefon +385 98 9179 200 ili direktno se naručite putem nove web stranice mariolab.hr. Liječenje u ordinaciji ili telefonske konzultacije se rade na hrvatskom i engleskom jeziku. I saznajte kako u zadnjih 25 godina sam izliječio tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta na izvanredno prirodan i siguran način.